17. svibnja u Laubi osiguravajuće društvo Grave Hrvatska obilježilo je svečanom proslavom 25 godina svog djelovanja na hrvatskom tržištu osiguranja. Proslavu je svojim dolaskom uveličao austrijski veleposlanik u Hrvatskoj, njegova ekscelencija Andreas Wiedenhof, a goste je nakon službenog dijela zabavljao najpoznatiji hrvatski saksofonist Igor Geržina uz pratnju diva Vande Winter i Zdenke Kovačiček. U službenom izlaganju predsjednici nadzornih odbora Grave grupe i Grave Hrvatska, dr. Franz Harkurt Unverstag, dr. Filip Meran, dr. Otman Ederer te predsjednik uprave Grave Hrvatske Igor Pureta osvrnuli su se na najznačajnije trenutke 190 godina duge tradicije matične kuće te 25 godina Gravea u Hrvatskoj. Poštovane dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo 25 godina nakon osnivanja Prima osiguranja danas Grave Hrvatska uputiti nekoliko riječi zahvalnosti svima koji su sudjelovali. Podsjetimo, Grave Hrvatska najuspješnija je tvrtka kćer Grave, koncerna koji je u svih 25 godina svake godine ostvario i pripisao dobit svojim osiguranicima. Osim toga, Grave Hrvatska ima najveću matematičku pričuvu na hrvatskom tržištu osiguranja, koje iznosi gotovo 2,5 milijarde kuna, te 4 puta veću razinu solventnosti društva od zakonom propisane. Drago mi je da mogu reći da smo mi kroz ovih svih 25 godina koliko poslujemo u Hrvatskoj bili u mogućnosti svojim korisnicima svake godine prepisati dobit koja im pripada. I na to smo jako ponosni. Meni je veliko zadovoljstvo da su naši radnici sebe prepoznali u tome i da zapravo u svim mjestima u kojima mi i živimo i radimo doprinosimo zajedno svojim aktivnostima na poboljšanju te zajednice. U 25 godina postojanja na hrvatskom tržištu Grave je učinio pozitivan pomak u društvu. Od povećanja razine financijske pismenosti, preko povećanja svijesti o zdravlju do značajnog poboljšanja socijalno osjetljivih pojedinaca u lokalnim zajednicama. A s čime se Grave Hrvatska ističe u odnosu na konkurenciju, izjavila je Nataša Kapetanović, članica uprave Grave Hrvatska. Naši osiguranici, nakon što im je istekla polica životnog osiguranja, reinvestiraju ponovo svoj novac kod nas, uzimaju ponovo police. To nam je najveći dokaz toga da smo zapravo našu strategiju koja je klijent u središtu i koja je tu za klijente i za zajednicu u kojoj radimo i živimo. Unatrag 15 godina već smo uredili nekoliko igrališta dječjih vrtića, nacionalne parkove, domove za nezbrinutu djecu, različite lokacije. Dakle, ono što nas izdvaja od drugih, zapravo bih rekao da je odnos prema zajednici. Na svečanoj proslavi okupili su se radnici Grave Hrvatska, predstavnici Grave grupe, zemalja članica Grave grupe, članovi i predsjednici uprava i drugih osiguravajućih društava, kao i predstavnici društvenog i gospodarskog života, medija te partneri i klijenti Grave Hrvatska.